Dobrodošli u novi serijal Uporedi me. Ovo je moja koleginica Hrapović i ovdje vidimo jedan lepršavi snimak, vrlo popularan na internetu. Pogledajte kako to rade influenceri svjetski, kako se ona smije i pozira i dok pada. A pogledajte u sljedećim kadrovima foku. Pogledajte nesrećnog staroga svata koji se naljaskao šljivovice do 12 sati ujutro, odnosno do podna, pa na istu podriguje ostatku svatova. Pogledajte kako se ona kreće lepršavo, poput gazele. Bukvalno me zapljusnula svježina iz ovog videa. A pogledajmo još jednom mene, kada me neko skinuo snajperom, a onda me spopade ova haljina kao na zavjesa od pozorišta, ima dok su David na pravdu Boga.